Ćupić, a mi idemo pričom do novog. Nakon par mjeseci rekonstrukcije, nedavno je između Kamenara i Bijele završena pješačka staza. Naša ekipa je prošetala i da vidimo kako izgleda. Nekada šljunkovita staza duž Jadranske magistrale, a sada uređeno šetalište pokraj mora. Koliko je pješačka staza između Kamenara i Bijele važna, ističu predsjednici ovih mjesnih zajednica. I prije nego što je staza bila završena, bilo je očigledno da će to da bude dobro i da su ljudi su već tada bili oduševljeni i zadovoljni. Mogu istaći da je staza urađena vrlo kvalitetno i vrlo dobro i da je u ovom periodu, koliko je već u funkciji, mještani, turisti naši ovdje koriste u velikom broju. Uveče, u večernjim časovima je velika gužva i prometna je ova pješačka staza. Turistima koje smo zatekli u šetnji pored mora, nova pješačka staza se uglavnom dopada. Super, baš je lijepo. I think it's a good road. Mislim da je šetalište lijepo i što povezuje ova susjedna mjesta. No, mještani imaju manje zamjerke. Bilo bi puno ljepše da ovo umjesto šljunka isto staza, jer se dvije žene s kolicima ne mogu im vajići. Nije mi jasna svrha ovog šljunka. Korisna jest, naravno. Koliko često prolazite ovuda? Često. Ali je stvarno ovo besmisleno, evo bar se ovo moglo iskoristiti. Maja Popović kaže da je ipak važnije ovaj prostor zaštititi od nesavjesnih pojedinaca. Vozača koji u tražnji za parking mjestom ili da bi kupili školjke kod lokalnog uzgajivača mušli, koriste ova proširenja koja nisu predviđena za to, dakle nisu predviđena ni za parkiranje ni za zaustavljanje. Kako bi se bolje razvijala pješačka infrastruktura, Popović se nada skorijem nastavku ove staze. Direktor morskog dobra najavio i produžetak izgradnje staze, odnosno planiranje produžetka negdje možda već od septembra, a to znači obuhvata dionicu od restorana Adriatika do hotela Casa del Mare u samom centru Kamenara. Uređenje prve faze šetalište između Kamenara i Bijele koštalo je javno preduzeće Morsko dobro i opštinu Herceg Novi blizu 180.000 eura.